Umjesto vina ja sam na vinicu došao krstiti kavu. Šalim se malo, u obilasku sam Burga Vinica da vidim kako su uznapredovali radovi jer me ovdje nije bilo oko 2 godine, a i dan je prekrasan za ovo doba godine pa bi se moglo uhvatiti lijepih kadrova i fotografija. Evo, želim vam još ovako direktno u oči, odnosno u kameru, zahvaliti na praćenju moje stranice Srednjovjekovne utvrde Ivanščice. Skupilo vas se evo preko 2000 već sada. To je veliki podstrek i velika obaveza za budućnost, za raditi kvalitetne videe, kvalitetne sadržaje. Drago mi je to da ste prihvatili da više stranica nije isključivo vezana samo uz burgove na Ivanščici, nego da ovdje možete pronaći bilo kakav drugi sadržaj vezan uz boravak u prirodi i neke povijesne teme. Što se tiče samog Burga Vinica, vidim da je došlo do pomaka u obnovi od rujna 2016. godine kad sam bio zadnji put ovdje. No, naravno, sve to ide polako, ali glavno da se nešto radi. Idemo pogledati kako je na ostatku Burga. Evo me u toj malo prije spomenutoj kuli koja se nalazi lijevo od ulaza, na koje je u tijeku sanacija. Nisam stručnjak, stvarno ne mogu reći da li je dobro, da li nije dobro, kako se izvodi, no uglavnom najbitnije biti da se nešto radi, da Burg više ne propada. Ovo ostalo što sam prošetao vidjet ćete, nije se puno promijenilo od jeseni 2016. godine. Jedino što mogu reći da mi je malo ljepše jer je puno manje lišća, dosta kasna, ali jako topla jesen, tako da je bilo baš lijepo vidjeti zidine, ne mogu reći u punom sjaju, ali vidjeti više od njih nego što sam uspio zadnji puta. Vidimo se opet na nekom drugom lijepom mjestu. Pozdrav!